Predavanje su održali predstavnici Ministarstva gospodarstva kako bi se poslovni sektor upoznao s programskim okvirima korištenja proračunskih sredstava s glavnim ciljem jačanja konkurentnosti gospodarstva. Da se vrati ona visoka razina istraživanja koje je Istra imala, naročito da kažemo u segmentu brodogradnje koje je bilo poznato i još uvijek je visoko kvalitetno po svojim istraživačkim i, da tako kažem, inovativnim projektima. U okviru financijske perspektive Europske unije za razdoblje od 2014. do 2020. Ministarstvo gospodarstva na raspolaganju ima 330 milijuna eura, koje će prema prioritetima iz strategije pametne specijalizacije usmjeriti prema poslovnom sektoru. Dok provedba u 2015. godini uključuje sva četiri prioritetna područja, stvaranje stabilnog investicijskog okruženja, restrukturiranje javne uprave, razvoj tržišta kapitala, alternativnih izvora financiranja, poticanje strateške suradnje industrije, sustava obrazovanja, znanosti i tehnologije. Također započela je i provedba industrijske strategije Republike Hrvatske koja je usvojena u Saboru prošle godine. Strategijom se želi potaknuti rast obujma industrijske proizvodnje, zašto su alocirana sredstva iz proračuna namijenjena industriji od 2015. godini. Kad govorimo o programskom okviru, govorimo o novčanim potporama poduzetnicima. Znači, govorimo o nekakvim bespovratnim sredstvima koje bi se pod određenim uvjetima, ovisno o vrsti programa, dodjeljivali poduzetnicima. Od poticaja poduzetnicima su na raspolaganju potpore za ulaganja za osiguranje nepromijenjenih uvjeta poslovanja kao i poček plaćanja poreznih obveza od 3 godine.